Dobar ubija lošega, a publika plješće. Klasična forma smatra na savršenim sretnim krajem, ali tu nešto nije u redu, zar ne? Kad bi to nasilje ostalo samo na ekranu, na području fikcije, možda ne bi bilo posljedica. Ali to nije tako. Riječi su Juana Manuela Cotela, redatelja filma Najveći dar, koji za cilj ima suprotstaviti se klasičnom obrascu uživanja u osveti prisutnom u gotovo svim akcijskim filmovima koji su oblikovali generacije. Upravo ćemo o filmu Najveći dar, koji je već prikazan od prošle godine u preko 22 zemlje svijeta, uskoro će biti prikazan u Njemačkoj, Francuskoj i drugim zemljama, a cilj je da se prikaže u što većem broju zemalja, pa tako i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, a na distribuciji filma rade volonteri, jedna od njih je i moja sugovornica Magdalena Vlaho. Magdalenu pozdravljam u programu našega radija. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvaljen Isus i Marija. Magdalena, evo, ima zanimljiva priča i o vama. Vi ste naime rođeni u Argentini, od 2005. živite u Zagrebu, dakle evo 14 godina. Inače ste restauratorica, radite u Hrvatskom restauratorskom zavodu i kada ste vidjeli ovaj film prije otprilike godinu dana, kada se on pojavio u distribuciji, ali ne u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, nego u drugim zemljama svijeta, vi ste se odlučili uključiti i poraditi na tome da film dođe i u Hrvatsku. Kažite nam malo kako ste se uključili, kako ste čuli za ovaj film i kažite nam malo o samom, evo, ovome projektu. Da, tako je. Ja već dugo pratim ovu produkcijsku kuću koja se zove Infinito iz Španjolske i vidjela sam sve njihove filmove i svi filmovi imaju takvu veliku i snažnu poruku za današnji svijet. I kad sam saznala da oni snimaju jedan film o oprostu, ja sam rekla kako bi bilo dobro da dođe u Hrvatsku i u Bosnu i Hercegovinu. I onda sam odlučila njima pisati i rekla sam, molim vas, htjela bi znati kad će doći film u Hrvatskoj i Bosnu i Hercegovinu, i oni su mi rekli, kako oni rade sa volonterima u cijelom svijetu, da niko se još nije javio za Hrvatsku. I onda ovako u razgovoru sam rekla, pa dobro, ja mogu nešto pomoći, ali nisam sigurna, ja nisam osoba za to, znate kako odmah čovjek boji se, jeli? Da. I onda mi je rekla, samo krenite, mi ćemo vam pomoć, vidit ćemo u hodu kako to bude. I tako sam krenula prevesti film i web stranice i tako dalje. I evo, tu sam, film je preveden, film se zove Najveći dar. Film je predobar. Film govori o obrastu. Kažite nam, tko su protagonisti, tko su osobe i tko je sami redatelj koji je odlučio napraviti jedan ovako vrijedan film? Da, znači redatelj se zove Juan Manuel Cotelo, on je iz Madrida. Znači oni su krenuli sa produkcijsku kuću 2008. godine i prvi film koji su oni snimili, zahvaljujući donacije 10 osoba tamo iz Španjolske, zove se Posljednji vrh, La Ultima Cima. Mm-hmm. To je jedan film o jednom svećeniku koji je bio jako voljen. I svi su mislili da stvarno taj film će doživjeti totalni neuspjeh. Međutim, film se prikazao u 18 zemalja. I ne samo to, nego da oni su počeli primiti poruke. Ovaj film je tom puno pomogao, ovaj film je jako promijenio, obnovio me. I onda su se počeli nakon toga javiti ljudi, što mogu učiniti da se prikaže ovaj film u moju zemlju. I onda su tako oni krenuli. I nakon tog filma oni su snimili jedan film koji se zove Mary's Land, znači u prijevodu Marina zemlja. To je jedan film o gosti koji također bio jako uspješan, koji također i sniman u Međugorju. Mm-hmm. Dio tog filma. I onda nakon toga su snimili jedan film koji se zove Footprint o Camino de Santiago, znači Put u Santiago. I sada ovaj zadnji film zove se Najveći dar, koji je film, znači ovaj film je s temom oprosta,
koji pokazuje koliko je opraštanje važan čin, ne, za širenje i postizanje mira u današnjem svijetu. Jedan od protagonista filma je Tim Guenard, jedan Francuz koji je stvarno doživio velike rane u djetinjstvu. Majka ga je ostavila vezanog u zastup na cesti, otac ga je zlostavljao, ali međutim on je uspio oprostiti. Jedna od tih priča je njegova priča, ne, kako on je danas obnovljen čovjek nakon što je oprostio. Ja bih to htjela reći da film je namijenjen osobama koji ne mogu oprostiti. Ne mogu oprostiti drugome, nego mogu oprostiti sebi. I mislim da će puno pomoći ljudima da mogu oprostiti. Jedna osoba je rekla nakon što je vidjela film da riječ neoprostivo gubi svoj smisao nakon što je vidjela ovaj film. Kad vi vidite takve priče, ta zanimljiva svjedočanstva koji se prikazuju na filmu, ljudi koji su bili i žrtve i ubojice, ali usprkos svega toga stvarno su promijenili život nakon što su oprostili, ne, sebi i drugima. I stvarno je nešto realno, nije neka utopija. Da. Dakle, film se najvećim dijelom financirao donacijama ljudi koji su bili voljni novčano poduprijeti ideju koju je autor predstavio, ali i za njegovo prikazivanje u kinima diljem svijeta bit će potrebna pomoć svih onih koji su voljni zatražiti njegovo prikazivanje, i to ste vi upravo učinili, angažirali se da ovaj film dođe i u Hrvatsku i u hrvatska kina, i sad je potrebno, evo, da se netko možda javi iz Bosne i Hercegovine. Film ste, kao što ste rekli, da, već preveli na hrvatski jezik. Što trebaju sada oni koji nas sada slušaju, koji bi htjeli vidjeti film u Hrvatskoj ili Bosni i Hercegovini, što trebaju učiniti? Imate web stranicu najvećidar.com, i što sada trebamo učiniti kako bismo, evo, dobili taj film, kako bismo ga mogli vidjeti u kinima u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj? Dokle se s tim došlo, evo, u kojoj ste sada fazi? Da, znači postoji web stranica. Postoji dvije web stranice. Jedna koja se zove www.najvecidar.com, koja je glavna stranica, web stranica filma. Tu ćete vidjeti da ima sa strane jedan link koji piše želite li ga gledati. I onda tamo uđete pa stavite iz kojeg ste grada i vidit ćete, no, pratit ćete što traži web stranica. I onda ako želite stvarno pomoći, angažirati se više oko toga da dovedete u svoj grad, ne znam, Međugorje, Mostar, ne znam, Dubrovnik, Split, samo nam pošaljite poruku, ja ću vam odmah odgovoriti, kontaktirati s vama. I onda ima drugi isto način, znači imate također na istoj web stranici, imate jedan link koji piše uključite se u reklamnu kampanju, koji sadrži plakate, promotivne snimke. Neki ljudi su stavili, su isprintali sami plakate i onda su stavili u, ne znam, u dvoranama, pod dućanima i tako dalje. I onda film bude poznat. I onda tako mi primimo te zahtjeve koje ljudi ispunjavaju, i onda nama je puno lakše ići u kino dvoranu i reći imamo 200 osoba koji žele gledati ovaj film u vašu kinodvoranu. Onda tako je puno lakše, znate. Mm-hmm. Da, i evo, tako smo i početka, znači prvi dan kad smo web stranicu, znači, ajmo reći, upalili, stavili online, ovi Španjolke su bili u čudu, jer ona, jedna od njih mi je rekla, pa svaka minuta ulazi jedan zahtjev. Kako je moguće? I onda tako 200 zahtjeva smo primili u prvog dana. Da. I stvarno bili smo, ja sam bila tako sretna. Jer stvarno, i ne samo zbog toga, nego svaki dan primamo i poruku, lijepih poruka. I stvarno ljudi se žele angažirati, žele pomoći. I kao što sam ja se prijavila za Hrvatsku, evo, očekujem da se netko iz Bosne i Hercegovine javi kao predstavnik dobre volje
da ovaj film možemo svugdje prikazivati i da možemo pomoći ljudima. Da, jer je potrebno da bi film došao u distribuciju, dakle u kinodvorane u pojedine gradove. Ovaj film, rekli ste mi kada ste ga vidjeli i kada ste radili na njemu na prijevodu, ne može nikoga ostaviti ravnodušnim. Zaista čovjek bude potresen nakon toga, taj film izmami suze na oči, emocije, jer riječ je o osobama s kojima autor filma razgovara. Te osobe su bile žrtve obiteljskog nasilja, terorističkih napada, rasne, nacionalne mržnje, a pred kamerama svjedoče o tome kako su uspjeli nadvladati mržnju i dodijeliti dar oprosta sebi i drugima, jer to zaista nije lako. To je zapravo i pouka ovoga filma. Da, da, tako je. Da. Oprost je toliko važan dan danas svima nama. Svima nama. Da možemo živjeti u miru, ne, sa sobom i s drugima. I to isto govori i Gospa u Međugorju. Mir, mir, mir. Jeli? Ali mir dolazi preko oprosta. Ima li nekakav datum kada bi se film mogao prikazati u Hrvatskoj, kada će biti premijera, predpremijera, možemo li već sada o tome govoriti? Da, film ima datum za prikazivanje u Zagrebu sredinom 11. mjeseca ove godine. Uh-huh. Znači, sada u 10. mjesecu počinjemo sa jačom kampanjom, jačom reklamom, širenje i tako dalje. Pa očekujemo da bude puno gledatelja i ljudi koji će se javiti da žele pogledati film. Da, gdje će to biti? Gdje će biti prikazivanje? Tko vam se javio? S kim ste postigli dogovor? Da, da, ako Bog da, bit će u Kino Forum. Uh-huh. Znači, adresa je Jarunska 2 u Zagrebu. I evo, nadamo se da će biti sve po planu. Da, nadam se i ja. Naravno, naši slušatelji koji žele vidjeti ovaj film mogu se svakako javiti, dakle, vama preko web stranice www.najvecidar.com i tamo će sve vidjeti kako, na koji način vas mogu kontaktirati i komentirati. Evo, možda se uključiti i u samu distribuciju, dakle, sve na volonterskoj bazi. Hvala vam lijepa, Magdalena. Vaš hrvatski je zaista izvrstan. Evo, kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, bili ste onako malo u strahu kako će sve to zvučati s obzirom da ste rođeni i živjeli u Argentini, a sada već živite u Zagrebu od 2005. godine. Izvrstan je, lijepo smo se sporazumjeli i mislim da smo, evo, našim slušateljima danas lijepo objasnili i o filmu, ali i o samoj distribuciji. Nadam se da će ljudi to poželjeti vidjeti, poželjeti gledati ovaj film. Dakle, riječ je o filmu španjolskog redatelja Juana Manuela Cotela. Riječ je o filmu Najveći dar, a sve informacije mogu pronaći, dakle, naši slušatelji na web stranici www.najvecidar.com. Želite li još to dodati na kraju? Evo da, želim zahvaliti Gospodinu, Gospi koja je uvijek tu, i vama naravno i svim ljudima koji nesebično pomažu da se širi ova poruka oprosta. Hvala i vama što ste se uključili volonterski, evo, u cijelu ovu priču, kako bi gledatelji u Hrvatskoj, ali evo, nadamo se i u Bosni i Hercegovini, u kinima, mogli pogledati ovaj film. Riječ je o filmu Najveći dar, koji za cilj ima suprotstaviti se klasičnom obrascu uživanja u osveti, i zapravo riječ je o tome da na prvo mjesto stavlja oprost i pomirenje.